Iako je Brod 035 u svom najjačem sastavu stigao na noge Futsal Dinamu u 20. kolu prve Hrvatske malonogometne lige nakon jednomjesečne stanke, u Domu sportova na kraju su zasluženo slavili domaćini s uvjerljivih 8-4. U furioznom početku, pogocima dvostrukog strijelca Hrvoja Penave i jednim Mateja Horvata, modri su već do 5. minute vodili s 3-0. U čvrstoj igri obje momčadi brzo su sakupile dovoljno akumuliranih prekršaja za ispucavanje deseteraca. Za Dinamo je 2 u 17. i 18. minuti iskoristio Kristijan Grbeša, a za Brod vratar Darko Milanović, koji je veći dio utakmice proveo kao golman igrač. Na odmor se odlazi s rezultatom 5-1. U nastavku gostujući Mario Petrović smanjuje razliku. No domaća momčad već do 31. minute rješava pitanje pobjednika s godicima Horvata i Grbeša. Za Brod su do kraja još zabili Armando Kajfeš i opet Milanović, a konačni rezultat postavlja Matija Capar atraktivnim lobom u posljednjoj minuti utakmice. Ekipa Mića Martića s ovom je pobjedom učvrstila poziciju na drugom mjestu ljestvice dva kola prije redovnog dijela prvenstva, dok će izabranici Ivice Čorluke morati jače zapeti da sakupe dovoljan broj bodova za siguran plasman u doigravanje među najboljom šestorkom.